Bivši ruski predsjednik Dmitri Medvedev optužio je evropske lidere da pokušavaju opasno da eskaliraju sukob u Ukrajini nakon reizbora predsjednika Sjedinjenih američkih država Donalda Trumpa. On je na Telegramu napisao da je cilj evropskih političara da konflikt sa Rusijom gurnu u nepovratnu fazu dok mogu i upozorio na opasnost od dozvoljavanja Kijevu da koristi zapadne rakete dugog dometa za gađanje ciljeva unutar Rusije. Medvedev je odbacio ono što je nazvao ultim ultimatumima koje je izdao njemački opozicioni lider i mogući novi kancelar Friedrich Merc o ukrajinskoj upotrebi takvog oružja. Jasno je da ove rakete nisu u stanju da bilo šta bitno promijene u smislu toka vojnih operacija, rekao je on. Medvedev je ranije rekao da bi Trumpova pobjeda vjerojatno bila loša vijest za Ukrajinu. Uopšteno govoreći, iznenađujuće je u kojoj mjeri sadašnja generacija evropskih političara želi da uvuče rat na svoju teritoriju, rekao je Medvedev. Merz, kandidat opozicione Hrišćansko-demokratske unije za njemačkog kancelara, rekao je da je spreman da zauzme čvrst stav protiv Rusije i da će Moskvi dati ultimatum da prestane da napada infrastrukturu Ukrajine u roku od 24 časa. Ukoliko se Rusija ne povinuje, Merc je upozorio da će ukinuti ograničenja na upotrebu isporučenog oružja i obezbijediti Ukrajini krstareće rakete dugog dometa Taurus. Postavit ću ultimatum Putinu da za 24 časa konča rat u Ukrajini, a onda slijedi udar raketama na Rusku federaciju, rekao je Merc. Francuski predsjednik Emmanuel Macron i britanski premijer Keir Starmer ponovo su juče potvrdili svoju podršku Kijevu tokom razgovora u Parizu, dok je francuski ministar spolnje poslova pozvao saveznike Ukrajine da ne prejudiciraju kako će Trump riješiti sukob. Trump, republikanac, više puta je kritikovao razmjere zapadne pomoći Kijevu i obećao da će brzo okončati sukob, ne objašnjavajući Caco.